Dragi gledatelji, ja sam Josip Salaister i srdačno vas pozdravljam u ime Hope Channel televizije. Želimo vam obilje Božjeg mira, mudrosti, ljubavi i vjere. Pred nama su nove prilike, nove odluke, izazovi i kušnje koje, koje oblikuju i usmjeravaju naše živote na ovoj zemlji. A naslov današnje duhovne poruke glasi Kako je mali vrag poljubio kraljicu i nestao u prašini. Kada se osvrnemo na proteklu posebno ružnu godinu koju će mnogi poželjeti što prije zaboraviti, i takako je potrebno podsjetiti se na neoborivu činjenicu da je Božja riječ, Biblija, predvidjela i prorekla upravo ovakva, pa čak i daleko teža vremena. S druge strane, još je važnije postati i ostati svjestan da je Božja riječ uvijek jednako moćna i vjerodostojna i da je Božja ljubav uvijek jednako živa i spasonosna kao i u sva protekla razdoblja mračne ljudske povijesti. Na križu Golgote, Bog je u Isusu Kristu pobjedio i nastavlja pobjeđivati bez obzira na dubinu tame i nepravde u koju je svijet uronjen, bez obzira na tragična zbivanja koja pogađaju pojedinca i svijet, Bog je pobjedio i poziva nas k sebi, jer svoju pobjedu želi podijeliti sa svakim čovjekom, dok još postoji vrijeme i prilika da se spasimo od nevolja koje dolaze na svijet. Godina iza nas mnoge iznenadila prebrzom smrću svojih bližnjih druge je pak užasno protresla ili osakatila na ekonomskom planu. Mnogima je trajno i bezizlazno utjerala strah u kosti. Mnogi su postali tjeskobni ili depresivni. U drugima je potakla pobunu i agresiju. Svakako je puno i onih koji su lutali maglovitim bespućima interneta pa su se lako misleno nagutali raznih takozvanih skrivenih istina. Upravo iz tog razloga mnogi više ne znaju kome da vjeruju. I to ih plaši ili ih pretvara u fanatike koji šire strah i nepovjerenje. Godina iza nas za mnoge je bila poput oluje koja je iza sebe ostavila pustoš, rane i ruševine. Umovima mnogih ljudi protutnjala su pitanja što se događa i zašto. U riječi Božjoj čitamo vapaj progonjenog pravednika koji kaže u pomoć Jahve jer nestaje pobožnih, vjernosti nema više među ljudima, svatko laže svome bližnjemu, govori usnama lažljivim i srcem dvoličnim. Kako je precizno ovim riječima psalmista David opisao svijet u kojem danas živimo. Proroka Izaiju Bog je poveo još korak dalje i otkrio mu budućnost naše planete, pa je dobiveno viđenje zapisao riječima Zemlja tuži, vene, svijet gine, gasne, nebo sa zemljom propada. Oskvrnjena je zemlja pod žiteljima svojim, jer prestupiše zakon, pogaziše odredbu savez vječni razvrgoše. Zato prokledstvo proždire zemlju i malo je ljudi ostalo. Ovo je, dragi gledatelji, samo mali dio riječi kojima sveto pismo opisuje stanje svijeta koje nas uskoro čeka. Ipak, s druge strane, kroz ovu istu nadahnutu riječ Božiju, mi dobivamo i predragocjena obećanja koja glase. Ruka je Boga našeg ispružena da blagoslovi sve one koji ga traže. Ja ću mu, riječ je Jahvina, biti ognjen zid unaokolo i slava njegova sred njega. Ne zaboravimo nikada, ni u najcrnjim trenucima života, da je na križu Golgote Bog u Isusu Kristu pobjedio i nastavit će pobjeđivat sve do kraja ovog velikog sukoba između dobra i zla. Ljubav Božja prema grešniku koji se iskreno kaje, viša je od neba i dublja od beskraja. I ona nas poziva i danas da joj se u potpunosti predamo, da se izmirimo s Bogom i ljudima ako još nismo, da vjerujemo svim srcem u život, smrt i uskrsnuće Isusa Krista i da milošću Božijom i snagom duha svetog, obećanog, živimo po njegovoj riječi. Prije nekoliko desetljeća svojim izuzetnim glazbeno vokalnim talentima i skladateljskom kreativnošću svijet je oduševljavala i osvajala rok skupina Queen s karizmatičnim pjevačem Freddij Merkurjem. Grupa Queen, što na, engleskom, što na engleskom znači kraljica, ostavila je neizbrisiv trag u umovima i životima mnogih ljudi, upravo zbog svojih svjetski poznatih hitova i scenskih nastupa koji se i danas cijene i slušaju. Jedna od najpoznatijih pjesama Grupe Queen nosi naslov Tko želi živjeti vječno? Who wants to live forever? Dakle, ovaj naslov prema zamisli autora pjesme zapravo je jedno ironično, depresivno, retoričko pitanje. Tko želi živjeti vječno? Pogledajmo zajedno dio teksta ove pjesme koju su milijuni slušali i pjevali i još uvijek je slušaju i pjevaju. Poslušajmo pažljivo kakvu poruku odašelje i kakvu sliku stvarnosti podrazumijeva i prikazuje umovima slušatelja. Dakle, tekst pjesme kaže Ne postoji vrijeme za nas. Ne postoji mjesto za nas. Što je to što gradi naše snove, ali nam ipak izmiče? Tko želi živjeti zauvijek? Nema šanse za nas. Sve je već odlučeno za nas, to jest bez nas. Ovaj svijet ima samo jedan slatki trenutak odvojen za nas. Tko želi živjeti vječno? Tko se usudi voljeti zauvijek kad ljubav mora umrijeti? Danas je naša jedina vječnost. Danas je sve što imamo tko uopće čeka to što se zove vječnost. Vjerujem da je i vama očito o kakvom beznađu pjeva rok skupina koja sebe naziva Queen, kraljicom. Kakvu poruku tame i besmisla ova kraljica servira umovima svojih slušatelja. Dakle, ona kaže, nema šanse za nas. Sve je već odlučeno za nas i bez nas. Ovaj svijet i život daju nam samo jedan slatki trenutak i to je sve. Ove riječi, dragi moji, ove riječi su vrhunski otrov koji svoje slušatelje želi začarati, zarobiti i uništiti. I taj otrov dolazi od nevidljivog neprijatelja koji ratuje protiv Boga i ljudi. Na temelju Svete Božije riječi mi dobro znamo da ovakva vrsta otrovnih poruka dolazi pod nadahnućem, pod nevidljivim utjecajem i nadahnućem skrivenog inteligentnog bića koje Biblija naziva Sotona i u čije postojanje mnogi ljudi danas ne vjeruju, iako je itekako prisutan i on i njegovi nevidljivi suradnici, pali anđeli, demoni. Mnoga zla koja su pohodila ovaj svijet u protekloj posebno ružnoj godini dogodila su se pod direktnim ili indirektnim djelovanjem nevidljivih demonskih bića. Zato jer je svijet odbacio Boga i istinu i sebično pogazio vječni Božji zakon ljubavi. Svakako čast i milost malobrojnim izuzecima. Nemojte nikada sumnjati u postojanje demonskih bića jer upravo to oni žele da živimo kao da ne postoji nikakva nevidljiva bitka za vječni život svakog pojedinca i kao da smo svi unaprijed određeni za vječno nepostojanje. Sotona je poljubio i ozbiljno otrovao grupu Queen. A fantastični i proslavljeni pjevač Freddie Mercury nažalost umro je mlad od ejca, odnosno side, što je bila konačna i logična posljedica njegovih pogrešnih uvjerenja i načina života koji ne živio. Tko se usudi voljeti za uvijek? Kad ljubav mora umreti, otpjevao je Freddie Mercury. Međutim, prava je istina i najradosnija vijest da ljubav ne mora umreti, Vječna ljubav umrla je samo jednom. U nezamislivim mukama i neizrecivoj agoniji umrla je samo jednom u čitavoj povijesti čovečanstva i svemira. Ali nije dugo ostala u grobu. Treći dan ustala iz groba kao apsolutni vječni pobjednik nad smrću i sada svoju pobjedu želi podijeliti s nama dok još postoji kratko vrijeme i prilika za to. Na križu Golgote u Isusu Kristu. Bog je pobjedio i nastavlja pobjeđivati. Ljubav Božja prema grešniku koji se kaje, viša je od neba i dublja od beskraja. I ona te poziva da ju se predaš u vjeri, u cijelosti, svim srcem i da ju slijediš kamo god te povede. Kad je uskrslu vječnu ljubav susreo apostol Ivan, Krist mu je rekao, nemoj se bojati. Ja sam prvi i posljednji. Onaj koji živi. Bio sam mrtav, ali evo, živim u vijeke vjekova i imam ključeve smrti i podzemlja. I upravo radi prolivene Kristove krvi njegova obećanja su sigurna, a njegova riječ nam poručuje ruka je Boga našeg ispružena da blagoslovi sve one koji ga traže. Ja ću mu, riječ je Jahvina, ja ću mu biti ognjen zidu naokolo i slava njegova srednjega. Jer nas Bog nije odredio za svoju srđbu, kaže sveto pismo već za postignuće spasenja po našem gospodinu Isusu Kristu koji umrije za nas da mi živi ili mrtvi sjedinjeni s njim uđemo u život. Godina pred nama možda nam izgleda mračnija i neizvjesnija od svih do sada. Izazovi i opasnosti kojima idemo u susret možda nam izgledaju ogromni i preteški poput nekakvog golijata koji nam se s podsmjehom unio u lice. I možda drhtimo od straha očekujući najružnije scenarije. Možda nam i naša vlastita grešnost i osjećaj bespomoćnosti i krivnje izgledaju poput planine golijata koji samo što nas nije zdrobio. Možda se osjećamo poput Jakova, o kojem čitamo u biblijskoj knjizi Postanak. Poput onog bjednog Jakova, varalice, koji je ozbiljno iznevjerio i razočarao i Boga i ljude, pa je morao pobjeći iz vlastitog doma i zavičaja. Bio je umoran, usamljen i uplašen. Daleko od kuće i svega što mu je život činilo vrijednim. Preopterećen osjećajem krivnje i straha, Jakov je tužan legao na golu zemlju da se odmori. Bila je noć, a iznad njega zvijezdano nebo. Ispod njegove glave samo kamen umjesto jastuka. Uronjen u svoj očaj, Jakov je nekako zaspao i dok je spavao, Odjednom, čudesna svjetlost ušla je u njegov san. Nebeska svjetlost probila se u njegov zamračeni um. U čudu je promatrao sjajne, beskrajne ljestve koje su se uzdizale s mjesta na kojim je ležao sve do samih nebeskih vrata. I promatrao je Božje anđele kako se penju i silaze po tim ljestvama. Gore svrha neba, iz slavnih visina Jakov je čuo božanski glas, radosnu vijest, utjehe i nade. Između ostalog, Bog mu je rekao, gledaj, ja sam s tobom i čuvat ću te kamo god pođeš, te ću te dovesti natrag u ovu zemlju i neću te ostaviti dok ne izvršim što sam ti obećao. ove sjajne ljestve iz njegovog i našeg sna ukazuju na ljubav Božju u Isusu Kristu, koji je jedini posrednik između Boga i ljudi. Svom učeniku Natanaelu i svima onima koji u pokajanju traže Boga i vjeruju u njegovu riječ, Isus Krist je obećao, vidjet ćete otvoreno nebo i anđele Božije, gdje se penju i silaze nad sinom čovječim. Drugim riječima, primit ćete pomoć s neba i nipošto nećete biti ostavljeni sami. Ruka je Boga našeg ispružena da blagoslovi sve one koji ga traže. Ja ću mu, riječ je Jahvina, ja ću mu biti ognjen zid unaokolo i slava njegova sred njega. Nedavno sam naišao na jednu povijesnu crticu o američkom vojniku koji se zvao Dirk Vlug i koji se u drugom svjetskom ratu kao pripadnik pješadije borio protiv japanaca. U jednoj prilici, ili bolje rečeno ne prilici, vojnik Dirk Vlug upao je u zamku te se našao opkoljen s pet japanskih tenkova. Potpuno sam, samo s osobnim naoružanjem, uništio je jednog po jednog svih pet tenkova. Za ovaj hrabri podvik Kasnije je dobio medalju časti od predsjednika i vlade Sjedinjenih američkih država. Ne sliči li suočavanje ovog vojnika s pet neprijateljskih tenkova onoj poznatoj Davidovoj borbi protiv Golijata? Obojica su trebala zadržati mir, vjeru i fokus. Obojica su trebala ne dopustiti da ih strah paralizira. Obojica su trebala nastaviti kretati se prema svom cilju. I obojica su pobjedila samo zato što im je Bog bio pomoćnik. Odnosno samo zato što je vječni i sve mogući tako odlučio i nadahnuo ih hrabrošću i vjerom. Bez obzira, bez obzira koliko mračno, neizvjesno, i opasno izgledala godina koja je pred nama. Bog želi da zadržimo mir, vjeru i fokus na jedinom izvoru snage, Isusu Kristu i njegovoj sigurnoj riječi. Bog nam želi pomoći da ne dopustimo strahu da nas paralizira. Krist osobno želi nas okrijepiti kako bi se nastavili kretat prema uzvišenom cilju u snazi njegove milosti vođeni njegovim duhom. Ne zaboravimo nikada ni u najcrnjoj noći života da je na križu Golgote Bog pobjedio i nastavit će pobiđivati sve do kraja ovog velikog sukoba između dobra i zla. Bez obzira Bez obzira na dubinu tame i nepravdi u koju je svijet trenutno uronjen, bez obzira na tragična zbivanja koja pogađaju pojedinca i svijet, ljubav Božja prema grešniku koji se iskreno kaje i vjeruje u Krista viša je od neba i dublja od beskraja. I ona nas poziva danas, na početku ove neizvjesne godine, da joj se u potpunosti predamo s povjerenjem. Sotona je na križu definitivno poražen. I njegovom kraljevstvu zla, grijeha i smrti uskoro će doći konačni kraj. U riječi Božjoj, prorok Malahija promatrao je ove završne događaje i zapisao, jer evo, dan dolazi poput peći užaren. Oholi i zlikovci bit će kao strnjika. Dan koji se bliži spalit će ih, govori Jahve nad vojskama, da im neće ostati ni korijena ni grančice. Od Sotone i njegovih sljedbenika ostaće samo pepeo i prašina koju će vjetar odnijeti. kada je poznata televizijska zvijezda Jack Benny umro. Njegovoj udovici meri dan kasnije dostavljena je crvena ruža. Dva dana nakon njegove smrti Mary je dobila još jednu crvenu ružu. Trećeg dana ponovo crvena ruža pa još jedan dan i još jedan, svaki put po jedna mirisna crvena ruža. Meri nije svačala što se događa, pa je napokon odlučila nazvati cvječarnu iz koje su stizale ruže i tada je ova zagonetka za nju bila riješena. Cvječar joj je objasnio da je njezin pokojni muž napravio ugovor prema kojem će Meri svakog dana do kraja svog života primiti jednu crvenu ružu kao znak njegove ljubavi prema njoj. I dok grupa Queen, odnosno kraljica, pjeva zajedno s većinom ovog svijeta otrovnu himnu laži kojom nas želi uvjeriti da naši životi u konačnici nemaju šanse i da je sve već odavno odlučeno bez nas i protiv nas, s druge strane, s pobjedničke strane, s križa Golgote i vječnog prijestolja Božje milosti, beskonačna ljubav Isusa Krista prema njegovoj djeci neće se umoriti i neće presušiti. U godini koja je pred nama svaki dan koji ćemo dobiti na poklon bit će poput mirisne crvene ruže, znak Božje čudesne milosti i vjernosti. Milosrđe njegovo i dobrota i sučut njegova neće zakazati. On nam svojom prolivenom krvlju jamči život vječni i ljubav i vjernost u svakom novom danu, u dobru i zlu, u zdravlju i u bolesti, u ratu i u miru. Poslušajmo na kraju riječi proroka Izaije, koji je u viđanju promatrao taj preslavni dan drugog Kristovog dolaska koji će se uskoro dogoditi. I je zapisao, i gospod nad vojskama spremit će svim narodima na ovoj gori gozbu od pretiline. Gozbu od izvrsna vina, od pretiline sočne, od vina staložena, na ovoj gori on će raskinuti zastor što zastiraše sve narode. Pokrivač koji sva plemena pokrivaše i uništi će smrt za svagda i suzu će sa svakog lica Jahve, gospod, otrti. Sramotu će sa svog naroda na svoj zemlji ukloniti. Tako reče Gospod i reći će se u onaj dan gle ovo je bog naš u njega se uzdasmo on nas je spasio ovo je gospod u koga se uzdasmo amen dragi gledatelji pomolit ćemo se na kraju vječni bože kralju svemera stvoritelju svega vidljivog i nevidljivog u poniznosti naših srca zahvaljujemo ti i za ovu godinu koja je iza nas u kojoj smo u dobru i u zlu ipak svakoga dana primili jednu mirisnu ružu Tvoje ljubavi. Hvala Ti, Kriste, što si bio s nama. Hvala Ti što se možemo uteći Tebi u Tvoje srce beskrajne ljubavi i što ćeš u godini koja je pred nama, u dobru i u zlu, u volji i u nevolji, u ratu i u miru, biti onaj koji nas vodi, štiti, ljubi, bilo da živimo, bilo da umiremo. Hvala ti što možemo zazvati snagu duha Tvog Svetog da nas u svakom pogledu, u svakom smislu ispuni, nadahne i usmjeri. Hvala ti za blagoslov nad svim gledateljima Hope Channel televizije. Hvala ti što ti možemo predati svoje obitelji, supružnike, djecu, roditelje, svoju rodbinu, svoje prijatelje i neprijatelje. Bože, neka bi duh tvoj sveti vodio nas tako da stignemo tamo gdje nas ti čekaš i gdje ćemo tebe gledati lica u lice za sva dobra milosti i blagoslove za krv tvoju prolivenu i raspuklo srce tvoje nek ti je hvala i slava sada i u vječnosti u ime krista kralja svemira amen Dragi gledatelji pratite nas i sutra u isto vrijeme na isto mjesto srdačno vas pozdravljamo laku noć